Ali ja ne vidim problema da srpski predsjednik, koji ima dosta bogatu povijest tumaranja po hrvatskim prostorima i svakakvih priča koje je pričao i u Glini, ali evo, na trenutak ćemo probati zaboraviti na to. Želite doći, gospodine predsjedniče Srbije, u Hrvatsku i posjetiti Jasenovac, gdje je jučer bio cijeli hrvatski državni vrh, od kojeg se s nekim ljudima neću ni rukovati, ali cijeli hrvatski državni vrh. Evo, ja ću vam biti domaćin, jer se tamo skitati sami ne možete.